Postoje šunke, a postoje i pik šunke. No što ih čini tako posebnim? One nastaju od najkvalitetnijeg komada mesa, svinjskog buta, sadrže manje od 2% masnoće, a nježnom aromom uvijek iznova pružaju vrhunski užitak. Šunka u ovitku i zlatna kuhana šunka dio su Pikove obitelji najboljih šunki koje možete zamisliti. Potražite nas na Facebooku i podijelite s nama zašto su vama Pik šunke najbolje.